Zato što ne želim više sjediti doma bespomoćno i žaliti se i jadikovati. Htjela sam iskoristiti svoju građansku dužnost i svoja prava i doprinijeti nekim promjenama u društvu. Pa iz jednostavnog razloga želio sam skinuti stigmu s politike kao nečasne žene. Osjećam tu moralnu odgovornost da bi morao dati svoj doprinos i na ovom polju. Pa važno je baviti se politikom da bi imali utjecaj jednostavno na stvari koje su nam važne. Moraju se dobri ljudi uključiti u politiku. Domoljubne stranke nisu u stvari zastupale kršćanski dio biračkog tijela. Tražio sam stranku koja se bori za neke vrijednosti. Da Hrast ima jednu izuzetno kvalitetnu politiku, politiku koja vodi brigu o čovjeku. Ljudi koji žive ono o čemu govore. Jedina politička opcija u kojoj sam upravo to vidio. Hrvatska, kršćanska, vjerodostojna stranka, stranka pravih ljudi. Poštovane dame i gospodo, članovi Hrasta, cijenjeni gosti, sve vas srdačno pozdravljamo na drugoj redovnoj sjednici Sabora stranke Hrast, pokret za uspješnu Hrvatsku. Dobro nam došli. Doista je lijepo vidjeti ovako velik broj ljudi koji su se spremni angažirati oko dobrobiti naše domovine Hrvatske. Vjerujemo da će taj entuzijazam uroditi plodom i da ćemo svi zajedno uspjeti mijenjati Hrvatsku na bolje. Posebna mi je čast pozdraviti gospodina Marijana Pavličeka, predsjednika Hrvatske konzervativne stranke, koalicijskog partnera Hrasta. Predstavnike stranke Generacija obnove, gospodu Dinu Kekeza i Tomislava Smoljana. Predstavnike Hrvatske braniteljske pučke stranke s njihovim predsjednikom gospodinom Šefikom Orlićem. Gospodina Matu Knezovića, donedavnog predsjednika obiteljske stranke. Posebno pozdravljamo gospodina Mareka Jureka, predstavnika Europskog kršćanskog političkog pokreta i člana Europskog parlamenta. Pozdravljamo i gospodina Filipa Lajščaka, člana predsjedništva Europskog kršćanskog političkog pokreta. Najsrdačnije pozdravljamo i gospođu Kristinu Pavlović, predsjednicu udruge Glas roditelja za djecu Grozd. Koja je i koordinatorica građanske inicijative Istina o Istanbulskoj.
Pozdravljamo i istaknute članove te inicijative, generala Željka Sačića i Rozaliju Bartolić. Gospođo Bartolić, kao predsjednicu Zagrebačke udruge Udovica poginuli branitelja. Pozdravljamo i Bernardicu Juretić, ministricu obitelji u prošlom sazivu vlade. Na kraju, ali svakako najvažnije, pozdravljamo sve vas, članove Hrasta, koji ste došli iz svih dijelova Hrvatske, od Dubrovnika, Splita, Šibenika, Zadra, Rijeke, Primorja i Istre, do Slavonije, Podravine, Varaždina, Međimurja, Hrvatskog Zagorja, Središnje Hrvatske i naravno Zagreba. Hvala vam na vašem dolasku i vjerujemo da će nas ovaj sabor zbližiti i motivirati za daljnje političke borbe. Prije nego što krenemo dalje, pozivam vas sve da minutom šutnje odamo počast svim poginulim braniteljima, kao i svima onima koji su svoj život posvetili tome da danas imamo slobodnu, samostalnu Republiku Hrvatsku. Pokoj vječni darujem, Gospodine. Počivali u miru Božjem. Amen. Vaše stajalište o Josipu Brozu Titu? Jedan od najvećih ljudi 20. stoljeća. Gospodine Zekanoviću, kako vi komentirate ovo? Ja se naježim zapravo. Prekinite, najveći pogled 20. stoljeća. Ne dozvoljavate drugačije mišljenje. Ako je to emisija da on kaže svoje, to ne dolazi u obzir. Bez obzira što misle o ovoj konkretnoj temi, izađu na referendum i glasaju protiv. Ma nije bitno kojeg ste roda, kojeg ste spola. Zašto je sad nekome toliko važno da se u Ustavu brak definira kao zajednica muškarca i žena, to je potpuno bespredmetno. Nema toga naroda koji će se odreći svojih junaka. Identificirati, otkriti, uhititi, transferirati. Slobodan Praljak nije ratni zločinac, prijezirom osvastujem vašu predsjednju. Stop, please, please sit down. I vratit ću vjerodostojnost u hrvatsku politiku. Utvrđujem da je sa 110 glasova za, 2 suzdržana i 30 glasova protiv donesen zakon o potvrđivanju Konvencije Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama. Ruska federacija ispuniti. People must trust us. Da, u Hrvatskoj se suočavamo s brojnim nepravdama. Zato je i neophodno potrebno da se angažiramo, da se nesebično, potpuno predano i srčano borimo protiv tih nepravdi. U tome se na hrvatskoj javnoj sceni u protekle 2 godine posebno istaknuo jedan čovjek, saborski zastupnik i dopredsjednik Hrasta, gospodin Hrvoje Zekanović. No prije no što nam se obrati, najprije ćemo pogledati nekoliko zanimljivih inserata.
Saborski zastupnik Hrvoje Zekanović, hrast svojedobno je zavapio kako Hrvatskoj treba hrvatski Orban. Gospodine Orban, gospodine Zekanović, zašto ste zavapili kako je Hrvatskoj potreban Orban? Pa naravno, ne radi samog Orbana, nego radi politike koju on provodi. Provodi jednu suverenističku politiku. Nažalost, mi u Hrvatskoj imamo upravo suprotno. Nemamo niti S od suverenizma, imamo jednu politiku koja isključivo gleda prema Briselu. Na svaki mig Brisela naš premijer i cjelokupna vlada radi ono što Brisel naloži. Ja smatram da Hrvatska se mora ponašati kao suverena država, jer tek će to moći jamčiti nekakav prosperitet u bilo kojem polju. Meni je sa kolegom Zekanovićem uvijek zanimljivo biti u studiju, da ljudi koji su sa tog desnog biračkog spektra jako vole ove diktatore. Ovo je fantastično. Neko se nazove liberalom da bi prikrili zapravo onaj totalitarizam koji vi želite provesti. Na vašu žalost, ostaje još jedna Hrvatska koju vi ne pripadate. Ne pripada nitko u ovom studiju. Ljudi voljni svoje vrijeme, svoj angažman dati za nešto što vjeruju, jer vi to nikad niste radili. Ali ovdje moram reći još i ovo. Govorim o nacionalnim manjinama. A zašto ne bi po posebnom zakonu birali po vjeroispovijesti? Ili je ovo možda put da sutra imamo i rodne manjine adekvatno zastupljene u Hrvatskom saboru? Ili ćemo samo plavoke ljude birati ili one koji su pročelavi ili one s kosom? Vi ćete govoriti o slobodama. Vi koji ste te slobode sustavno htjeli desetljećima zatirati. I sada vi govorite o obrani sloboda, o toleranciji, pa to je smiješno, to je apsurd. Vi deklarativno ste za procesuiranje ratnih zločina, ali ne želite to podržati. Pa to je malo šizofreno. Ili jeste ili niste. Dogovorite se sami sa sobom. Jeste li za procesuiranje ratnih zločina ili niste? Pa ja neću ići u Vukovar na prosvjed. Da vi ne idete zbog toga što se vam ne sviđa poruka tog prosvjeda, da se vama sviđa poruka, a to je procesuiranje po hitnom postupku, pa vi bi otišli. Ne biste stali skrštenih ruku. I na posljetku, zašto ne bismo otvorili pitanje ratne odštete? Zašto šutimo? Da se ne bi zamjerili Angeli Merkel, evo gospođa Mrak-Taritaš, također je počela govoriti o rehabilitaciji ustaštva. Hrvoje Zekanović i moja stranka Hrast smo za osudu svih totalitarnih režima. A Milorad Pupovac se treba ispričati za ovo što radi. I to je ono što vi kao pripadnik te manjine mora svaki dan istaknuti ovdje i ispričati se svojoj domovini Hrvatskoj u ime svog naroda zato što su je htjeli uništiti. I onda kad govorimo o zaštiti manjina i o diskriminaciji, pa diskriminiran je jedino hrvatski narod. I to je meritum cijele priče. Gospođa Mrak-Taritaš je osoba koja je jednako vrijedna kao ja, kao i vi, kao i svatko. U političkom smislu mi smo nebo i zemlja. Oko nekih ključnih tema trebamo biti jedinstveni prema vani. S druge strane, ja ne želim jedinstvo s onima koji su u jednom trenutku bili protiv osamostaljenja Republike Hrvatske. Mene ne zanima ta demagogija. Isto tako, ja u gej paradu neću ići, a gospođa Mrak-Taritaš neće ići u Vukovar. Zbog toga što mi ne možemo biti jedinstveni po tom pitanju. Za mene pitanje Vukovara i procesuiranja vukovarskih žrtava je ključna tema, kao i gospodarstvo, kao i general Praljak, kao i Istanbulska konvencija. Ključna tema je iseljavanje ljudi iz Hrvatske. Točno, liberali će nam spriječiti iseljavanje. Pa upravo vi tjerate vlade svoje agendu. Što ste napravili? Ja znam odgovor. Ništa. Što ćete napraviti? Ništa. Jer vas nije briga. Ja ću s ovog mjesta, kad god mi prilika, govoriti o ovome i neću vam dati mira. Hrvati su jedan žilav narod i govore istinu. I to će vama biti krivo, a dobit će i pobijedit će hrvatski narod, kao što je uvijek do sada pobjeđivao. Sve vas od srca pozdravljam, a evo ipak bi neki ljude posebno izdvojio. Na početku, iako je već pozdravljen, također od srca pozdravljam našeg koalicijskog partnera, dogradonačelnika grada Vukovara i predsjednika Hrvatske konzervativne stranke, gospodina Marijana Pavličaka. Hrvatska je u Europskoj uniji i drago nam je da imamo podršku i od tamo, pa me iznimno drago pozdraviti gospodina Mareka Jureka, člana ECPM-a koji je ovdje danas s nama. Također redom pozdravljam bivšu ministricu Bernardicu Juretić, voditeljicu voditeljicu inicijative Istina o Istanbulskoj, Kristinu Pavlović.
našeg uvijek drago uviđenog prijatelja gospodina Matu Knezovića. Od predstavnika stranaka istog svjetonazora pozdravljam gospodina Dida Kekeza i Tomislava Smoljana ispred Generacije obnove. I gospodina Šefika Orlića ispred Hrvatske braniteljske pučke stranke. Ali ja bih ovdje ipak na poseban način pozdravio nekoliko ljudi koja moramo zahvaliti zašto smo mi danas ovdje. Ovdje bi na prvom mjestu pozdravio jednog čovjeka koji je predstavnik jedne jako važne populacije u Hrvatskoj, populacije branitelja. Vjerujem da ga svi znate i da ga svi volite, volim ga i ja, a to je naš general Željko Sačić. Također s nama su još nama dvije jako drage osobe, dvije dame. Jedna dolazi ispred udruge obitelji umrlih hrvatskih branitelja, a druga ispred udovica hrvatskih branitelja. Rozalija Bartolić i Tanja Poliš-Marković. I na posljedku ne smijem zaboraviti čovjeka s kojim najbliže surađujem zadnjih godina, svog predsjednika stranke i svog prijatelja Ladislava Ilčića. Još jedan put hvala svima vama što ste došli. Evo, razmišljao sam malo što vam reći, a onda zapravo kad dođeš ovdje zaboraviš ono što si htio reći, pa ću pokušati se prisjetiti. Kad smo prije 4 godine u Šibeniku imali isti sabor stranke, nije mi bilo niti u primisli da ćemo za 4 godine imati evo u Zagrebu na ovaj način sabor stranke. Srce mi je veliko i ovo znači da smo na pravom putu, da ljudi prepoznaju ono što radimo, ono što govorimo i u konačnici da ćemo uspjeti u našim naumima. A kad govorimo o hrastu, ja ovdje volim reći koja je legitimacija hrasta. Što je zapravo hrast? Hrast je prije svega, ja ću reći, kršćanska stranka. Mi ne govorimo demokršćanska stranka, nema kamuflaže, mi smo kršćanska stranka i uvijek jasno i eksplicitno oko svih ključnih tema ćemo to istaknuti i nećemo se toga stiditi. Također, legitimacija, odnosno osobna karta stranke Hrast je da je Hrast suverenistička stranka. Danas se mnogi pitaju, odnosno mnogi koriste taj termin suverenizam. Što je to biti danas suverenist? Ja bih rekao ovako na par primjera. Na primjer, na pitanju Bosne i Hercegovine. Hrast je jasno, bez razmišljanja, reći ću eksplicitno, za treći entitet hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Zatim, Hrast je po pitanju Hrvata u Bosni i Hercegovini odmah sutra, bez obzira što kaže gospođa Merkel ili što kažu društvo iz Amerike, za promjenu izbornog zakona da Hrvati biraju hrvatske predstavnike u parlamentu Bosni i Hercegovini. Biti suverenist danas po pitanju odnosa sa Srbijom znači kada Srbija danas ulazi u Europsku uniju, a mi imamo priliku koju je imala Slovenija kad smo mi ulazili u Europsku uniju, da uvjetujemo apsolutno sve što je na pameti, da uvjetujemo pitanje granice, pitanje nestalih, pitanje poginulih, a na posljedku zašto ne i ratne odštete. Kad govorimo o suverenitetu, ja bih rekao da je suverena politika i po pitanju ključnih zakona koji dolaze po diktatu Europske unije ili nekog drugog svjetskog središta. Na primjer, imali smo Istanbulsku konvenciju gdje smo mi kao stranka jednoglasno rekli ne Istanbulskoj konvenciji i ne ovakvom HDZ-u. To je suverenistička politika. Ali reću, nije ovo nažalost jedini dokument koji nam naša vlast nameće jer nije suverenistička vlast. Uskoro nam dolazi i Marakeški sporazum
koje je također u suprotnosti sa interesima hrvatskog naroda. Pa i po tom pitanju smo jasni, ne Marakeškom sporazumu. Danas, kad govorimo o gospodarskim temama, također se može biti suverenist. Svi govore o Uljaniku, a niko ne govori da je 2008. godine, kad je bila velika kriza u EU, da je Njemačka, Francuska, sa milijardama i milijardama dolara, odnosno eura, saniralo svoju automobilsku industriju jer je bila strateška. Danas Hrvatska ne smije sanirati svoju stratešku industriju jer to ne odgovara EU. Da se razumijemo, biti suverenisti i kazniti i procesuirati sve one koji su i odgovorni za stanje u Uljaniku. Biti suverenist danas znači kada neko kaže da je prosječna plaća u Republici Hrvatskoj, pardon, minimalna plaća u Republici Hrvatskoj manja od 3000 kuna, onda se treba jasno reći od takve se plaće ne može živjeti. Dakle, onaj koji je propisao taj zakon, on je propisao na krivi način od plaće od manje od 3000 kuna se u Hrvatskoj danas ne može živjeti. I to se mora glasno reći. I na kraju rekao bi da je ono što je legitimacija stranke Hrast, a to je ono pitanje demografije, gdje smo prvi, prije mnogo godina, istaknuli. Demografska politika, demografska obnova, mora biti ključna tema hrvatske politike. Nažalost, danas još uvijek nemamo takvu politiku, danas imamo stidljive demografske mjere, bez obzira što je samo ove godine u inozemstvo otišlo 100.000 mahom mladih ljudi. Hrvatska je demografski, populacijski na koljenima i ne vidi se oporavak. Ne samo da je Hrast za ovu temu da se ona stavi u fokus javnosti, Hrast nudi rješenje. A rješenje nisu jeftini populistički bodovi, rješenje je jasno. Da bi Hrvatska demografski doživjela obnovu, moramo raditi na vrijednosnoj obnovi Hrvatske, odnosno na društvu vrijednosti. A Hrvatska danas to, nažalost, nije. I na kraju, ja bih rekao, odnosno evo još jedan put da bih me zahvalio što ste ovdje, evo vidim da nas je pridružio i gospodin Filip Lajščak, pa stoga pozdravljam njega, ispred ISPM-a. Ja bih rekao da Hrast na ovom putu koji se nalazi neće stati. Hrast ide dalje, hvala vam što ste uz nas, nećemo vas iznevjeriti, borit ćemo se i dalje, beskompromisno, za suverenu, snažnu i hrvatsku vrijednosti. Hvala lijepo. Zamislite Hrvatsku u kojoj se cijene kršćanske vrijednosti. Hrvatsku u kojoj se pozitivno govori o braku, obitelji, djeci i životu. Zamislite Hrvatsku u kojoj se vi kao roditelji nećete morati brinuti hoće li vaša djeca u školi, na građanskom ili zdravstvenom odgoju učiti nekakve sumnjive sadržaje. Obitelj je osnovna građevna jedinica svakog društva. Društvo koje zanemaruje obitelj nema budućnost. Majke, mislite li da država ne može ništa učiniti kako bi vam olakšala usklađivanje vašeg obiteljskog i profesionalnog života? Varate se. Za veći gospodarski rast potreban nam je veći natalitet. Neki roditelji bi imali još djece kad bi im država omogućila minimalne uvjete. Učinit ćemo to. Ključan čimbenik za razvoj hrvatskog gospodarstva je čovjek. Da bi u potpunosti iskoristili sav potencijal hrvatskog društva, potrebno je okrenuti se od politike visokih poreza i doprinosa. Krenimo u drugom smjeru. Čini li vam se ponekad da kultura u Hrvatskoj služi samo ismijavanju i omalovažavanju nacionalnih i općeljudskih vrijednosti? U životu se susrećemo s različitim oblicima nepravde. Kršćanske vrijednosti su preduvjet za kvalitetnije društvo. Novu političku kulturu mogu donijeti samo novi ljudi u politici. Više kršćanskih vrijednosti, pravednije društvo. Jačanjem obitelji do više djece.
roditelji i škola zajedno do boljeg odgoja i obrazovanja. Znanjem i inovacijama do više radnih mjesta. Novi ljudi, nova politička kultura. Danas, kada je HDZ pod vodstvom Andreja Plenkovića skrenuo oštro uljevo, Hrvatskoj je potrebno zajedništvo svih političkih snaga, koje trajno i postojano, bez obzira na pritiske, zastupaju vrijednosti koje stoljećima temeljno određuju hrvatski narod. Hrast je još prije više od pola godine javno, u nekoliko navrata, pozvao na to zajedništvo. Poruke slične ovima koje smo vidjeli u kratkom filmu, Hrast je prepoznao i kod Hrvatske konzervativne stranke, koja ih je jasno pronosila kroz konkretno djelovanje hrvatske saborske zastupnice, a zatim i zastupnice u Europskom parlamentu, Ruže Tomašić. Hrast i Hrvatska konzervativna stranka potpisale su sporazum o strateškoj suradnji i izaći će zajedno na europske, predsjedničke i parlamentarne izbore. Veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti još jednom gospodina Marijana Pavličeka, predsjednika Hrvatske konzervativne stranke i dogradonačelnika Vukovara, te pozvati ga da pozdravi ovaj skup. Dragi prijatelji, dragi koalicijski partneri, evo, ja vas sve srdačno pozdravljam u ime svih članova Hrvatske konzervativne stranke i u svoje osobno ime. Želim vam da na današnjem saboru izaberete najkvalitetnije kandidate koje će u sljedeće 4 godine istinski se boriti za malog čovjeka, za sve one vrijednosti koje su nas kroz ova burna stoljeća našeg naroda očuvale. Moram reći da mi je izuzetno drago što smo ljetos, evo, vaš predsjednik gospodin Ilčić i ja potpisali koaliciju, kao što je voditeljica rekla, o jednom trajnom savezništvu na državnoj razini. I ja vjerujem da će ova koalicija biti alternativa upravo političkim elitama koje su nas dovele u gotovo bezizlaznu situaciju. Političkim elitama koje su najviše odgovorne za to što Hrvatska danas ima manje od 4 milijuna stanovnika, koja je u demografskom kolapsu. Političkim elitama koje ni dan danas nisu uspjele riješiti pitanje granica sa istočnim susjedima, političkim elitama koje su nam prije 4 godine, recimo u gradu Vukovaru, nasilno preko noći htjele postaviti dvojezične ćirilične ploče, političkim elitama koji nam sustavno žele gaziti po svim onim kršćanskim vrijednostima koje su nas očuvali, političkim elitama koje nam nasilno provode i uvode Istanbulsku konvenciju u državi gdje se 86% građana izjašava katolicima, političkim elitama koje svakodnevno odlaze u Brisel po mišljenje, a ne dolaze u Brisel sa svojim mišljenjem. I vjerujem da upravo kroz ovu koaliciju Hrvatske konzervativne stranke i Hrasta ćemo ponuditi hrvatskom čovjeku jednu alternativu. Vratiti vjeru u politiku, pokazati da se politika može voditi pošteno, i da u fokusu moraju upravo biti obični ljudi, hrvatski građani, jer upravo njima svima polažemo račune. I ovim putem vjerujem da će nam se ne pridružiti, nego zajedno s nama, na ravnopravnim osnovama i ostale stranke priči i na taj način ponuditi jednu pravu, istinsku, suverenističku opciju koja će već svoje rezultate pokazati na prvim europarlamentarnim izborima. Dovele su nas te političke elite u situaciju da se čak neki naši sugrađani boje reći što su i tko su. Da se trebaju sramiti što su katolici, da se trebaju sramiti što su Hrvati. Nikada to nećemo dozvoliti. Nemamo mi Hrvati nikakav kompleks i ne mogu nam nametnuti nikakav kompleks svi oni što su to radili zadnjih 45 godina u onom sustavu, a nažalost i današnje političke elite to nastavljaju. Mi smo ponosan narod,
krala smo stekli ovu državu i tako je trebamo i dalje stvarati. Bog i Hrvati. Jedna od temeljnih pretpostavki funkcioniranja demokratskog društva, dakle vladavine naroda, je aktivnost građana. Civilne udruge u tome imaju svoj jako veliki značaj i zato civilno društvo treba razvijati. U našem civilnom društvu, nažalost, ima ljudi koji jednostavno su ušli to kao jedan velik biznis i u kojem su jako dobri i profesionalni. Međutim, to nije ono što bi mi trebali podržavati. Bit ću i konkretan. Znate koliko je GONG imao promatrača na tim izborima? 15. Ne 15.000, nego 15. Imaju 16 zaposlenih. Da stavimo to u jedan kontekst, godišnji proračun GONG-a je oko 7.650.000 kuna. To mi financiramo. Znate koliko su njihova primanja od članarina? 1.500 kuna. I usudit ću se reći da je GONG 0,15% građanska udruga, a 99,85% nešto drugo. Nije riječ samo o GONG-u. CESI, udruga CESI, 3 do 4 miliona kuna godišnjeg proračuna, 7 do 8 zaposlenika. Čime se bave? Tuže Republiku Hrvatsku. Centar za mirovne studije negira verbalno nasilje. Vrijeđaju, etiketiraju, difamiraju. U tih 10 godina udruge iz platforme 112 su primile točno 112 milijuna kuna. 112 milijuna kuna, možda se zato i zovu platforma 112. Naveli su da je to 140 i ne znam koliko udruga, ali kad su krenuli u potpisivanje, skupili su svega 241 osobu. Istovremeno je udruga Groz dobila potporu od 20.000 ljudi, ali svi mediji su bili puni naslova, javnost se pobunila protiv udruge Groz. Sad ja mislim, ovih 241 je javnost, ovih 20.000 je što? Podzemlje. Tako funkcionira naše civilno društvo danas. Moram reći, naše civilno društvo, da parafraziram kolegu Marića od jučer, je duboko bolesno. Civilno društvo je u rukama onih koji podržavaju ideologiju SDP-a i HNS-a. Nije to dobro. Mi to moramo mijenjati. Bolesni su oni i bolesni su umovi koji bi pravili registre izdajnika, koji bi ilustrirali, znate što imam protiv tih udruga, što zastupaju tradicionalne vrijednosti. Bojim se da ste izrekli neke vrlo opasne riječi. Ako možda nisam bio jasan, pojasnit ću. Ja nisam govorio o ukidanju tih udruga. Da pače, nek te udruge postoje i nek se financiraju sa onih 11.000 kuna. Ako one uspiju skupiti 11.000 kuna, ajmo im dati još 11. Ali ne 3 miliona. Imam dvoje djece. Imam dečkića i djevojčicu i oni su isti kolega, ali su različiti i oni su isti kolega, ali su različiti, to vi ne možete razumjeti. Ja zaista retorički ne mogu shvatiti rečenicu, smisleno, kad kažete sva djeca su ista, ali su različita. Za bilo koga da u istom trenutku kažete da su isti i različiti, jer mislim u hrvatskom jeziku su te dvije riječi pod znakom suprotnosti. Supruga, imamo petero djece, nijedno naše dijete nije isto. Da skratim priču, ja dalje stojim na svojem stajalištu da su sva djeca jednako vrijedna i da nisu ista. I mislim da upravo u toj različitosti leži bogatstvo i da se toga ne trebamo bojati. Uglavnom, evo, ja bih htio da u konačnici, ako je ovo završna replika, da zaista svi zajedno krenemo u razvijanje civilnog društva. Mislim da je to osnovna logika koju sam ja izrekao. I mislim da stvari treba revidirati i da ih treba poboljšavati. Hvala lijepo. Da, civilno društvo je veoma važno. I Hrastu zasigurno ne smetaju udruge koje zastupaju tradicionalne vrijednosti. Dapače. Stoga nam je izuzetno drago što je među nama gospođa Kristina Pavlović, koja već preko 20 godina kroz nekoliko udruga promovira opće ljudske i kršćanske vrijednosti. Često se u raznim emisijama našla u situacijama da se sama morala boriti protiv 3 ili 4 protivnika.
No, pokažimo gospođi Pavlović da smo svi mi u tim trenucima bili uz nju i mislima i molitvama. Evo, ja bih se kao prvo htjela zahvaliti svima vama koji s nama već zapravo radite na ovom svemu već, kao što je rečeno, više od 20 godina. Ima među vama i onih koji su zajedno sa Ladislavom i sa mnom još pred 23 godine uveli u Hrvatsku program cjelovitog spolnog odgoja mladih Teen Star. Mi smo tada entuzijastično i afirmativno krenuli u to da pomognemo mladim ljudima u njihovom odgoju, da pomognemo roditeljima. Međutim, smo odmah već tih prvih godina, a kasnije i kroz udrugu Grozd i mnoge druge akcije smo naišli na protivljenje onog drugog dijela našeg društva, o kojem je bilo riječ već ovdje, koji su počeli nas napadati bez ikakvih argumenata, diskvalificirali nas kao nestručne, kao crkvene, kao srednjevjekovne, kao protuustavne, protuzakonite, bez, kao što sam rekla, bez ikakvih argumenata. Tako da se jednostavno ta borba, naše nastojanje oko dobrobiti mladih ljudi pretvorilo u jednu borbu oko kršćanskih i općeljudskih vrijednosti vezanih ne samo u spolnost, nego u sve ono što određuje i obitelj i brak i naše domoljubne vrijednosti. Tako da ta borba zapravo, evo, traje već toliko godina. Ona se kasnije nastavila kroz udrugu Glas roditelja za djecu Grozd. Znate, sjećate se vjerojatno svi i one naše borbe sa ministrom Jovanovićem protiv onog liberalnog problematičnog programa zdravstvenog odgoja kojeg smo uspjeli uz vašu i uz Božju pomoć otkloniti na Ustavnom sudu. Neko vrijeme onda bilo zatišje, međutim, evo sad u novoj situaciji znamo svi da je Istanbulska konvencija nažalost uvela ono što nitko od nas ne želi, ne samo mi koji smo ovdje, nego nitko ko drži do braka, do obitelji, do vrijednosti, ne želi rodnu ideologiju. Tako da je zapravo ovo oko čega smo se mi zadnje okupili je samo nastavak ove borbe koja traje još dugo i koja se ne nazire kraj, jer to nije samo situacija u Hrvatskoj, već i u cijelom svijetu. Ono što mogu reći o Hrastu je da je on ne samo pratio cijelu tu borbu koja traje već toliko godina i podržavao iste one vrijednosti koje su podržavale naše udruge i svi mi koji smo se oko njih angažirali, već je zapravo na neki način Hrast i nastao upravo zbog potrebe da se te iste vrijednosti oko kojeg smo se mi borili na civilnom području, da se za njih zalaže u političkom spektru. Tako da, evo, mislim da je Hrast zapravo izrasao upravo iz potreba svih nas da bi sačuvali naše vrijednosti, da bi sačuvali vrijednosti braka i obitelji, da bi sačuvali kršćanske vrijednosti u našem društvu. Evo, hvala vam svima još jednom od srca na vašoj suradnji. Hvala. Srdečno zahvaljujemo gospođi Pavlović. S njom je u prvim redovima inicijative bila još jedna osoba. Čovjek koji se tijekom Domovinskog rata predano borio za Hrvatsku, a danas se brojnim društvenim aktivnostima bori za ono što je dobro. I za razliku od, nažalost, mnogih braniteljskih organizacija koje su se dale politički ili interesno uvjetovati, on se beskompromisno zalaže za istinu. Tako je prije mjesec dana dao ostavku na članstvo u Generalskom zboru zbog politikanstva vezanog uz prosvjed u Vukovaru. Pozdravimo generala Željka Sačića.
Hvala vam, dragi prijatelji. Velika mi je čast. Učinili ste mi veliku čast, doista. Uvijek imam čast kada se stavim i imam priliku govoriti, a da ispred sebe imam ili svoje drage prijatelje, ratne suborce, hrvatske branitelje, koji su najviše podnijeli, najveće žrtve. Tako imam čast i danas isto biti sa dobrim ljudima, iskrenim, pravdoljubivim, istinitim, koji brinu o svojim obiteljima, koji brinu o budućnosti Hrvatske, o svojoj vjeri, o tradiciji, o kulturi. I tako svi 160 stranaka u Hrvatskoj, koliko ih ima, spalo je na leđa gospođe Rozalije. Ona je mene zvala, naše udovice heroine iz Domovinskog rata prije 8-9 mjeseci, gospođe Tanje, veli daj dođe Željko, pa oni uvode Istanbulsku konvenciju u naš život. To se protivi onom zašto su se naši supruzi, naši muževi borili, dali živote. Ja velim pa apsolutno se slažem. Pa mi smo išli u rat sa krunicom u ruci. Išli smo u rat vjerujući u bolju budućnost Hrvatske, gdje će hrvatski čovjek konačno nakon 9 stoljeća ostvariti punu slobodu i razvoj i potencijale i gdje ćemo budućim generacijama nerođenim ostaviti jedno društvo blagostanja, sreće, jednu mogućnost gdje će svako prema svojoj upornosti, radu, obrazovanju sticati svoje mjesto u društvu, a ne preko veze, protekcije, uhljebništva, korupcije, kriminala, rekao, dolazi. I mi smo krenuli, gospodin Knezović, Rozalija, Tanja, i nakon nekoliko, ne bih rekao minuta, suglasili smo se, idemo odmah u prosvjet. Nemamo šta čekat, moramo hrvatski narod upozoriti što nam se zbiva i što nam žele učiniti. I prijavili smo taj skup, došli su drugi ili treći dan, zove me Rozalija, dođi, molim te, dolazi nam 15-16 ljudi iz naše političke scene, domoljuba, koji žele razmotriti stanje u vezi te prijave skupa koje smo već prijavili. I kako se bili su tu doista znameniti ljudi naše hrvatske političke scene, između ostalog bio je tu naš dragi prijatelj, predsjednik Rasta, gospodin Ladislav Ivčić, naš Hrvoje, naša Kristina i još 14-15 drugih znamenitih ljudi. I kako je diskusija išla, prvi je rekao ne, nemamo vremena, ostalo je 8-10 dana do skupa. Prvi je rekao nemamo vremena, drugi je rekao nemamo vremena, odustanimo, treći ne, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi, deseti, ja gledam, ne mogu vjerovati. Nemamo vremena, nećemo uspjeti, to će biti propast i samo ćemo se izblamirati, hrvatski narod neće doći. I na kraju, Ladislav kaže, ja vjerujem, imamo vremena, ako se svi angažiramo, možemo uspjeti. A ja velim, nakon toga, ako niko neće doći, ja ću sigurno doći, ja neću prevariti, pa makar sam zajedno sa Rozalijom Bartolić bio na Trgu Bana Jelačića. Bogu hvala! Bogu hvala i Ladislavu Ivčiću i Hrvoju i koji su preokrenuli situaciju i nakon toga došlo nas je ne 5000, kako Božinović kaže, nego iz 55 i 65 tisuća, ali došlo je velik dio hrvatskog naroda, svi hrvatski domoljubi su tada bili s nama kada smo protestirali protiv Istanbulske konvencije. Što sam želio reći? Želio sam reći da ima trenutaka u životu kada moraš vjerovati u sebe, u Duha Svetoga koji te vodi i u svemogućeg Boga. I tada mogu biti svi protiv tebe, ali ako čvrsto vjeruješ da si na pravom putu i ako si u stanju podnijeti žrtvu, onda možeš čista srca ući u to, Bog je s tobom. Tako je bio dragi Bog s nama i u Domovinskom ratu, kada su svi generali, svi vojnici, kada su umovi svjetski rekli, kada je Kadijević u 7. srpnju mjesecu 1991. naredio opći napad na Hrvatsku
i Amerikanci i Evropljani, svi su znali šta se zbiva i NATO. U NATO su otvarali šampanjac i rekli Hrvatska će pasa za 4-8 dana. E vidite, nismo pali, Bogu hvala. Zahvaljujući ljudima koji su takvi između oslovi kao što ste vi danas s nama. I zato nemam nikakve dvojbe da upravo dođem vama sa veseljem, sa radošću, sa optimizmom, sa svim onim što ja mogu, kao čovjek mali, skroman, sa velikim željama za dobro Hrvatske, došao sam to vama ponuditi, dati, zajedno da idemo, jer u vama, jedino u vama, svi ostali imaju neke segmente nečega što bi ja volio da jedna politička stranka ima. Ali vi imate to sve, imate i hrabrost i poštenje ponajprije, istinoljubivost, pravdoljubivost, imate razvoj, inteligenciju, znate to hrvatskom narodu lijepo prenijeti i motivirati našeg čovjeka da konačno u ovoj magli, u ovoj tami, u ovom sivilu koji se nada znatilo, da pokažete put kako da izađemo van. Vi ste ti, sad nas je malo, ali bit će nas više. Svakim danom će nas biti više. Doista vjerujem u to. Vjerujem u to. U politici se stvari ne mijenjaju baš preko noći, ali vjerujem, kada ćemo svi zajedno družiti snage, da ćemo uspjeti. Pa nije ni Mojsije odmah znao da će izvesti svoj narod iz ropstva, pa mu je Bog pomogao da ga izvede preko mora. I mi trebamo negdje naučiti i vidjeti kako da mi izađemo kroz to more, kroz te prepreke. Puno je prepreka. Bilo je biti ili ne biti, odnosno ostati ili otići iz kruga ljudi koji nisu shvatili žrtvu. Pa ako neko ne shvaća žrtvu Vukovara i pomoć i poziv, apel srca u pomoć, u solidarnost, u ono što u miru možemo dati. Ako Plenković okrene leđa žrtvi Vukovara, pa što razuman čovjek u tom društvu može raditi? Ništa! Može se sramiti do kraja svog života. Ne može ga ni Sava, ni Drava, ni Dunav oprati od sramote koji je učinio. I zato, dragi prijatelji, Bog vas čuvao, sve nas zajedno, idemo. Idemo na jedan put težak, trnovit, pred nama su mnogi izazovi, jedan od njih je eto sada taj nesretni i isto tako protuhrvatski, globalistički, marakeški kompakt, sporazum kako ga zovu, ali vjerujem svi zajedno da ćemo biti tu. Naša djeca, unuci, oni koji nisu rođeni, negdje će nekad pročitati, pa gle, bili su negdje nekakvi ljudi, naši pređi Hrvati, koji su se borili za interes Hrvatske. Kako će stanje tada biti, ne znamo. Pretpostavljamo, vjerujemo, volimo da će biti dobro. A onako, ja bih volio da onako u nama misle, kao što mi mislimo u našem sigetskom junaku, Nikolu Šubiću Zrinsku, neka tako misle. Neka misle onom koji se branili, borili, kako su se Vukovarci borili za Hrvatsku državu. Neka tako misle da smo mi ti danas koji se borimo za istinu, pravdu i poštenje. Bog vas čuva i zauvijek. Spomenu u nebi
Hrast vodi suverenističku politiku, temeljenu na nacionalnom identitetu, koji je prožet kršćanskim vrijednostima. Hrast smatra da Hrvatska treba surađivati s drugim europskim državama. No, Europska unija može biti uspješna jedino ako je sastavljena od jakih nacionalnih država. I Hrast nije jedina stranka u Europi s takvim stavom. Hrast je član Europskog kršćanskog političkog pokreta. ECPM je jedna od 10 europskih stranaka i jedina koja autentično zastupa kršćanske vrijednosti. Hrast je vrlo aktivan član ECPM-a, a s njim je održao brojne edukacije. Gospodin Ladislav Ilčić je jedan od 7 članova njegova predsjedništva. ECPM-ovi članovi Europskog parlamenta dio su konzervativnog kluba zastupnika, u kojem je i Ruža Tomašić iz Hrvatske konzervativne stranke. S nama je danas gospodin Marek Jurek, član Europskog parlamenta i nekadašnji predsjednik Poljskog parlamenta, koji je ovamo došao kako bi u ime ECPM-a dao podršku Hrastu. Pozdravimo gospodina Jureka. Dziękuję bardzo. Hvala. Dziękuję bardzo serdecznie. Pozdrawiam wszystkich uczestników kongresu Hrasta, pana przewodniczącego, panie i panów. I cieszę się, że mogę być dzisiaj tutaj z wami. Pozdrawiam svih sudionika današnje sjednice i ja sam sa vama. Dziś dzień szczególny dla mojego kraju, bo jutro będziemy obchodzić 100 lat odzyskania niepodległości po przeszło stuletniej obcej okupacji. Danas je sutra Republika Polska ima svoj veliki dan. Sutra slavimo 100 godina od neovisnosti nakon više od 130 godina kad je bila pod okupatorima. Ale tym bardziej myślę o waszej walce o niepodległość, o waszej walce o wolność, którą mogłem śledzić jako młody poseł, jako młody dziennikarz i zarówno na forum parlamentu, jak i w piśmie, które redagowałem, mogłem występować wtedy w obronie waszego prawa do niepodległości. Ali bez obzira na to, mislim i o vašoj borbi za suverenost, neovisnost Republike Hrvatske. Još kao mladi zastupnik mogao sam pratiti tu vašu borbu za neovisnost i uvijek sam bio zagovornik vaše slobode. Chorwacja i Polska całe wieki była przedmurzem chrześcijaństwa, antemurale Christianitatis. Chorwacja i Polska kroz wiekowe była je temel chrześcijaństwa. Ale dziś znowu musimy bronić cywilizacji chrześcijańskiej. To już nie jest obrona przed horyzontalną, zewnętrzną agresją, ale przed dramatycznym kryzysem naszej cywilizacji, które niestety dotyka je od wewnątrz. Ale danas i pogotovo danas moramo se okupiti i braniti opet slobodu, opet kršćanstvo, koje nije nažalost kao jedna od vrijednosti u Europi. Hrast Chorwacki i Prawica Rzeczypospolitej w Polsce. Razem na forum Europejskiego Chrześcijańskiego Ruchu Politycznego bronimy zasady Christendom Mainstreaming, wprowadzenia do centrum polityki europejskiej spraw cywilizacji chrześcijańskiej. Hrast u Chorwackiej, a Prawica Rzeczypospolitej u Polskiej. Zajedno możemy bronić
kao članice europskog kršćanskog pokreta možemo zajedno braniti tih vrijednosti, a pogotovo uvođenja kršćanskih vrijednosti do glavnih smjerova naše politike. Cywilizacja chrześcijańska to nie jest wspomnienie przeszłości. Cywilizacja chrześcijańska to jest przyszłość Europy. Chrześcijańska demokracja nie jest to stwar. Chrześcijańska cywilizacja nie jest to stwar przeszłości, nego to jest stwar naszej przyszłości. Dlatego jako nową instytucję dla Europy, alternatywę dla konwencji stambulskiej, która jest śmiertelnym zagrożeniem dla przyszłości naszych rodzin, dla przyszłości naszych narodów, proponujemy zawarcie Międzynarodowej Konwencji Praw Rodziny. Za to, jako nową instytucję w Europie, predlažemo kao alternativa protiv Stambulske konvencije, predlažemo osnovanje nove institucije koja bi se zvala Međunarodna konvencija prav obitelji. No, ale... ale najpierw u nas, no bo u was to jest wasza sprawa, najpierw kod nas w Republice Polskiej, a kod was to jest wasza stwar. Musimy odrzucić konwencję stambulską. Moramo odbaciti Istambulsku konwencję. Większość krajów Europy Środkowej nie przyjmuje. Mam nadzieję, że niedługo będziemy wśród nich. Većina zemalja središnje Europe ne prihvaća tu konvenciju. Nadajmo se da uskoro budemo i mi među njima. Przyszłość przed nami, będziemy pracować razem. Budućnost je prije nas. Moramo raditi zajedno. Niech żyje Chorwacja, niech żyje niepodległa Chorwacja. Živjeli Hrvatska, živjeli neovisna Hrvatska. Niech żyje chrześcijańska Europa. Neka živi chrześcijańska Europa. Przyszłość naszych narodów. Budućnost naszych naroda. Hvala. Hvala. Još jednom veliko hvala gospodinu Jureku na podršci. Na kraju ovog svečanog dijela sjednice, nakon kojeg ćemo dati slobodno cijenjenim gostima iz prvog reda, to jest predstavnicima drugih stranaka, obratit će nam se čovjek kojeg su mediji nazivali jednim od vođa, kako su oni rekli, konzervativne revolucije u Hrvatskoj. Lijevi aktivisti su prosvjedovali protiv njega, iako se u raspravama rijetko ko mogao nositi s njime. No, zato su lijevi mediji o njemu pokušavali plasirati što ružniju sliku. Unatoč tome i unatoč svim vanjskim i unutarnjim napadima na Hrast, on je svojom upornošću i optimizmom motivirao velik broj ljudi da se uključe u politiku, da se uključe u Hrast, te je za vrijeme njegova vodstva Hrast postao parlamentarna stranka i prepoznatljiv politički subjekt. Riječ je o gospodinu Ladislavu Ilčiću, predsjedniku stranke. Imali smo mnogo prigoda. Dakle, imali smo mnogo prigoda vidjeti ga u javnim nastupima, no pogledajmo ga sada i iz drugog kuta. Uvijek vjerni tebi. Obiteljska osobna iskaznica, imam krasnu suprugu,
Imamo šestero djece, pet sinova i jednu kćer i jako nas vesele. Lacek me zovu. To je, znam, širom Hrvatske nekad i malo smiješno zvuči, međutim tak se u Zagorju zovu ljudi. Slavek, moj brat je Vladek, tata Stanek. Odličan. Pa, matematika. Liječnik. Čak sam i srednju školu odabrao po tom ključu da idem na medicinu. Čak sam i položio prijemni na medicini, ali sam upao i na akademiju pa sam upisao akademiju. A baka mi je rekla, kad je čula to da sam mogao biti gospod doktor, onda je ovak je stala, suzne oči, progutak nedli veli i tak si mogao biti gospod doktora, sabuš nekšni mužikaš. Film, Hrabro srce. Ako kažem Barcelona, zamjerit ću se najstarijem sinu, ako kažem Real, zamjerit ću se drugom sinu. Tako da, lijepi nogomet. Modrić. Nogomet iz svega vidljoga. Ali i biciklizam. U biciklizmu mi je fantastično to druženje s djecom. Zato jer provodimo puno vremena zajedno, skupa prolazimo kroz one teškoće uspona i kroz veselja nizbrdica kad se sjurimo dole punom brzinom, a mami ne smijemo pokazati koje su nam maksimalne brzine na brzinomjeru pokazane. Varaždin Cres, definitivno. Pa išli smo već jedno 5-6 puta u različitim kombinacijama s tatom još kad sam mali bio, pa s bratom kasnije, a sad nekoliko puta sa sinovima. Najkraće smo došli za 2 dana kad smo se baš ono tjerali, a inače idemo 3-4 dana, pa onda je to malo ono kupanje na mrežnici uz put, pa na Dobri, na Kupi, dakle različite rute smo imali. A da žena ne čuje, 14 i nešto. Promjena društva. Čak bih rekao prije saborskog mandata, mislim da smo unatrag 10 godina promijenili hrvatsko društvo. Zekanović, definitivno. Dugo, dugo nitko. Nemam pojma uopće ko bi se, imali su neki zastupnici neke ovako dobre rasprave tipa Štira, ali ni izbliza tome što radi Zekanović. Teško mi je reći, obojica su suverenisti i paše mi da se ono vrlo hrabro bore protiv mainstreama i ne daju se zafrkavati od nikoga, ali nije kršćanin, to mi nedostaje. Nemam pojma, ne čitam te članke u novinama. Krvavice sa dinstanim zeljem i krumpirom. Pranje zahoda, to je moja doma, u podjeli posla moj dio. Ne mogu natjerati djecu da čiste mrvice sa stola. Najčešće se srdi kad idem na nogomet, to je ovo. Djeca naša. Zagrljaje. Cherry manija. To je mješavina višnje i čokolade. Nebesko plava. Pa brancinu tanjuru. Mario, Mario. To je meni Madonna, ovo i druga neću ni govoriti. Pa sad sam pod dojmom Božje tvrđave, Louis de Vola, o životu Svetog Benedikta, to sam sad čitao, pa mi se jako dojmilo. Terezija Avilska. Pa ima ona jedan Isus Krist, trajni lik Boži, nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe opljen. Dakle, koji govori o tome koliko je Isus, iako je Bog, bio spreman učiniti sve za nas ljude. Pa, ja mislim da sam dosta strog, ali mislim da uspijevamo iskomunicirati s djecom zašto smo strogi, dakle da oni razumiju sve naše zahtjeve, ali mislim da opet imamo dosta i zajedničkog veselja, pa da postanu dobri ljudi, da budu bliski Bogu. I još kad bi neko postao od njih svećenik, jako bi me veselio. Poštovane dame i gospodo, članovi Hrasta, dragi članovi Hrasta, cijenjeni gosti, sve vas srdečno pozdravljam. Vidim ovdje puno poznatih lica koje sam i osobno kroz godine i godine nagovarao da se uključuju u politiku.
I jako mi vas je lijepo sad ovdje vidjeti zajedno i mislim, dobrodošli, evo tako da kažem. Znam da su Dubrovčani krenuli negdje u ponoć, mislim, Šibenčani oko 4, tako nešto i Splićani. I ne znam kako vama, ali meni se vrlo često događa da me ljudi pitaju ono, pa što ti to treba, ne? Mislim, mogli ste danas ići na kavu sa ženom, mogao se, ne znam, malo doma po kući nešto napraviti. Što ti treba to bavljenje politikom? I vi onda dajete, pretpostavljam, onakve odgovore koji su onog uvodnog filmića gdje kažete pa trebamo se politički angažirati, važno, svi imamo odgovornost za naše društvo, želi mijenjati društvo na bolje. Super. Ali ja ću vam postaviti jedno pitanje. Koliko želite to bolje društvo? Jer puno je pitanja u politici, puno je kompleksnih problema u politici. Ali ja zaista mislim da ovo pitanje, koliko želite bolje društvo, je ključno pitanje. Pitanje koje može riješiti sva druga pitanja. Koliko želite to bolje, pravednije društvo? Koliko želite pravednost? Je li vama ona pravednost nešto, pa ajde, bilo bi zgodno da je društvo pravedno? Ili je to nešto što zaista dubinski želite? Da ste gladni, da ste žedni pravednosti? Glad, žeć pravednosti. Znate što je glad? Kad je čovjek gladan, kad jedan, dva dana ne jede ili kad ne pije, pa spreman je brda premještati da bi došao do te hrane. Jeste li vi žedni i gladni pravednost? Je li to vama nasušna, elementarna potreba? Je li to ono zbog čega bi brda promještali da učinimo ovo društvo pravedno? To je ključna stvar. Jako je puno je groznih nepravdi u našem društvu. Pa pogledajte, s jedne strane imamo branitelje koji su davali živote za život. Onda nam dolaze srpski predsjednik i praktički se ruga tim braniteljima, ruga se Hrvatskoj, umjesto da se ispriča za svoje zločine. Je li to pravedno? Je li pravedno da mi iz svojih novaca, kad kupujemo kruh za svoju djecu, kad kupujemo hlače za svoju djecu, iz onog PDV-a financiramo Srpsko narodno vijeće koje pljuje po Hrvatskoj? Je li to pravedno? Je li pravedno to da Hrvati u Srbiji imaju 30 puta manja prava nego srpska manjina u Hrvatskoj? Je li to pravedno? Je li pravedno to da mi u Hrvatskoj imamo, znate onaj dan slobode od poreza? Znate taj dan slobode od poreza, to je ono, dakle recimo dan slobode od poreza u Americi krajem ožujka, kod nas je krajem lipnja. Drugim riječima, čovjek od svoje godišnje zarade u Americi do trećeg godina radi za državu, a dalje radi za sebe. Svi novci njemu ostaju. Kod nas je to krajem lipnja. Znači, mi imamo užasno skupu, užasno velike poreze. Užasno nas ta država tlači. Zašto? Da bi financirala razno razne gongove, cesije i tako dalje. Masu nekakvih udruga kojima je jedini cilj da blate državu, da blate one vrijednosti koje su temelje, koje temeljno određuju hrvatski narod. Je li to pravedno? Pa nije pravedno. Ima masu nepravdi koje bole, koje Hrvatska vrišti od te nepravde. Je li pravedno, recimo, i to da kud god taknete, kogu god poziciju utjecanje u Hrvatskoj, da naiđate ili na bivšeg člana komunističke partije ili na njegovog sina ili nekoga njegovog? Pa ja se mislim, pa čekajte, koliko je bilo tih članova komunističke partije? 10, 20, 30%? Koliko? A što je sa onih drugih 70%? Pola moje obitelji je trebala otići u inozemstvo, jer nije htjela ići u partiju. Takvih ljudi ne mogu doći do položaja. Sve su nekakvi projekti, projekt ovaj, projekt ono, svi ulaze u prvi plan i kad god malo zagrebeš, vidiš isti kadar. Isti kadar koji nije, kao što je rekao gospodin Zekanović, nije želio Hrvatsku. I ne želimo jedinstvo sa njim. No, ponavljam, ključno je pitanje koliko mi želimo pravednost. Jesmo li mi željni i žedni te pravednosti? Koliko dubinski zaista želimo te promjene? I znate zašto vam to govorim? Zato jer blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi, samo će se oni nasititi. Dakle, pobjeda će sigurno biti naša, ako ćemo biti gladni pravednosti. I kad govorim, pazite o pravednosti, govorim, pravednost je
intrinzično povezana sa istinom. A istinu danas nije lako govoriti. Recite danas, u javnom prostoru recimo, da uz ovakav natalitet nijedan mirovinski sustav nije održiv. Dakle, recite to penzionerima da neće biti novaca za njihove penzije. Dakle, ljudi moji, to je činjenica, to brojke pokazuju. Uz ovakav natalitet. Ako to kažete, naravno, naljutit ćete penzionere. Ako kažete da nam je, što sam rekao, država pretroma, preskupa, zamjerit ćete se brojnim ljudima koji žive na državnim jaslama. Ako, kad sam rekao, pola godine u Saboru govorio da je Jokić politički postavljen, onda su me naravno proglasili da sam protivnik unapređenja školstva. Kad sam rekao 2015. prvi u Hrvatskoj, da onih 500.000 ljudi koji su prošli kroz Hrvatsku nisu izbjeglice ili nisu svi izbjeglice, da trebamo raditi razliku između izbjeglaca i ekonomskih migranata, da njihova kultura, da, nije ista našoj kulturi i da mi morali braniti svoje, kontrolirati svoje granice. Onda su me napali da sam šovinist, ksenofob, nacist, fašist, uspoređivali su me sa Hitlerom. Dakle, nije lako govoriti danas istinu. Ako kažete nešto protiv GONG-a, dokumente ili ne znam bilo koga, cijela bulimenta ljevičarskih udruga i medija će se srušiti na vas. To je jednostavno tako. Nije lako govoriti o istinu. I postavlja se pitanje, hoćemo li mi od istine odustati? Hoćemo li mi prelaziti na nekakve lakše teme u kojima se nikome nećemo zamjeriti? Pa nećemo. Pa neka nas progone ako hoće. I opet ću reći, znate što je s blagu progonjenima zbog pravednosti? Ne trebamo se toga bojati. Dakle, mi zaista, ako ćemo žeđati za pravednošću, ako ćemo žeđati za tom istinom, mi ćemo sigurno pobijediti i ta pobjeda nam sigurno neće izmaći. I kad govorim o ovim, reći ću, blaženstvima, možda vam zvučim prepobožan. Pa ja želim biti pobožan. Ja želim živjeti po Bogu. Mi u Hrastu, da, vjerujemo u Boga. Bog je naša inspiracija. On je smisao našeg postojanja, svih naših aktivnosti. I znači ćemo sad politička aktivnost, pa ko to misli? Da bi mi naše političke aktivnosti odmaknuli od ovoga svega zbog čega živimo se i jesmo? Pa naravno da nismo. Pa mi se politikom i bavimo baš zato da bi te kršćanske vrijednosti, da bi tu radnost u vijest uvodili u društvo. Zato se mi bavimo politikom. Zato da bi širili tu radnost u vijest. I pazite, kad kažem, pažljivo sam rekao, širili, ne nametali. Mi poštujemo slobodu svakog čovjeka. Mi poštujemo da ljudi misle drugačije. Ali tražimo tu slobodu i za nas. Tražimo slobodu da mi možemo slobodno živjeti i promovirati te vrijednosti bez da nas nazivaju srednjevjekovnim luđacima. Želimo to poštovanje, a danas ne živimo u takvom društvu. Danas je, evo, uskoro u ime udruge Grost, Kristina Pavlović i ja idemo na sud, jer nas je Transaid tužio da ne smijemo govoriti naše stavove o rodnoj ideologiji, jer to njih diskriminira. Razumijete, diskriminacija, pa što je diskriminacija? Pa to je izvrstan lad za uništavanje svake vrijednosti. Pa kad god kažete nešto o što je vrijedno, uvijek će se naći neka osoba koja će reći, a ne, mene te vrijednosti ne zanimaju. I ako pozitivno govoriš o tim vrijednostima, onda mene diskriminiraš. Ne nasjedemo više na tu priču. Ne zanima nas to. Želimo slobodu promovirati svoje vrijednosti. To nam nitko neće oduzeti. Govorio sam pravednost, istina, sloboda, naravno ljubav, tu smo zato jer volimo sve ljude, svim ljudima želimo dobro. I zamislite kad bi svi Hrvati bili gladni pravednosti. Kad bi svim Hrvatima ta želja za pravednošću bila nasušna, elementarna životna potreba. Ma kad bi polovici bilo, ma kad bi bilo 10.000 ljudi koji... Ma još ću reći i to, ma kad bi vama, ako će vama ovdje ta pravednost biti takva, da ćete uvjet činiti ono što je potrebno, ne ono što je vama ugodno, ne ono, a ja sam ti apolitičan, nemoj me pitati, ne treba me i takve stvari. Ako ćete vi žeđati za tom pravednošću, mi ćemo Hrvatsku promijeniti totalno. Mi ovdje,
Patrick Lencioni je na prošlogodišnjem Global Leadership Summitu rekao da je za idealnog timskog igrača potrebno tri vrline. Jedno je hunger, kako on kaže, ili ti glad, ili ambicija, o kojoj sam već govorio. Drugo je poniznost, znači da stavljaš opće dobro iznad svojeg osobnog. I treće je pamet. Sad ću, dakle, zapravo ovako ću još reći. Patrick Lencioni kaže ovako, ako imaš samo jedno od tog troga, recimo, ako si samo ponizan, a nemaš ambicije, nemaš pameti, onda si pijun. Ako imaš samo ambiciju, a nemaš poniznost ili pamet, onda si bulldog. Ako imaš samo pamet, a nemaš ambiciju i poniznost, onda si šarmer. Kaže, nije dovoljno ni imati samo dvoje tog trojeg. Znači, ako imaš, recimo, poniznost i ambiciju, onda si šeprtljavi, naporni tip. Dakle, koji uvijek mu nešto ne uspijeva, uvijek donosi krive odluke, jer jednostavno nije dosta pametan, iako se trudi. Ako si ponizan i pametan, onda si simpatični ljenčina, a nemaš ambiciju. A ako imaš pamet i ambiciju, a nemaš poniznost, onda si opasan. Jer onda možeš gadno zeznuti i prevariti društvo. Znači, treba imati sve te tri stvari. Sad ću vam malo ipak proći kroz to kako je hrast se odnosio upravo kroz te tri stvari za vrijeme ovog našeg mandata, ovog vodstva predsjedništva stranke. Zapravo krenut ću i reći to. 2011. je hrast izašao na prvi izbor. Kao pokret smo tada funkcionirali. Zanimljivo, imali smo tada prije izbora jednu kao zatvorenu na 60-tak i tamo je bilo glasovanje. Što očekujete od izbora? Mogli ste glasovati za tri opcije. Jedna je bila da ćemo pobijediti, još sam ja pitao čekajte pobijediti, to mislite ono većina, 80 zastupnika, da. Drugo je bilo 30 zastupnika i treće 10. Ja sam uspio skinuti na 5 jer ja sam bio za tu da ćemo dobiti 5 zastupnika. Znate za što je većina ljudi u Hrastu tada glasovala? Za ono prvo, da ćemo pobijediti. Dakle, što hoću reći? Hrast su tada činili katolički aktivisti puni dobre volje. A sad ću malo više govoriti o onoj pameti. Realnost. U politici treba donositi pametne odluke. Nismo dobili nijednog saborskog zastupnika. Neki su od tih ljudi otišli, razočarali se, srce mi je izgorilo. Znači, pamet je potrebna. 2013. na europskim izborima Hrast je samostalno osvojio 2,55%. Iskočili smo iz nekakvih stotinja stranaka. 2013. je početkom osnovana je stranka Hrast pokret za uspješnu Hrvatsku, tada funkcioniramo kao stranka. Tada je iskočili smo, međutim bilo je jasno, dakle, da je pred nama jedna velika prepreka. Mediji su nas prepoznali, počeli su o nama pisati kao o opasnoj skupini ljudi, srednjevjekovnih, zatucanih, vjerskih fanatika, klerofašista itd. I bilo je jasno, naravno, o anketama neću govoriti, dakle, one vas uvijek mogu ubiti, dakle, nekako one raspoložiti vaše glasače da ne glasaju za vas. Bilo je jasno da trebamo potražiti nekako zajedništvo. 2014. izašli smo sa Savezom za Hrvatsku na europske izbore. Taj Savez za Hrvatsku u kojem su bili HDSSB, Hrvatska Zora, HSP, uglavnom 8 stranaka, se kasnije pokazao ne samo da je podbacio rezultatom koji se očekivao, koji su zagovornici Saveza zagovarali i nagovještavali, nego i sadržajno se pokazao vrlo problematičan i Hrast je izašao iz Saveza za Hrvatsku i mnogi su nam to zamjerili. Ali baš zato to sad otvara. Dakle, u tom Savezu za Hrvatsku su ključnu riječ imali HDSSB, koji je imao 7 zastupnika tada, sa gospodinom Glavašom, i gospodin Kujundžić. Gdje su oni danas? Gospodin Kujundžić, kojemu je domoljubna lista, na kojoj je bila domoljubna koalicija, na listi je bila Ruža Tomašić, Marijana Petir, Štir i tako dalje, nije bila dovoljno domoljubna, bar je tako govorio. Danas je ministar u Plenkovićevoj vladi. Glavaš bespogovorno daje podršku Plenkoviću. Dakle, što vam hoću reći? Treba pameti.
Ne možemo na retoriku samo padati. Desno, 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 mi smo desničari i tako dalje. Treba pogledati sadržaj. Dakle, naša odluka da 2015. izađemo u koaliciji s HDZ-om na izbore nije bila samo pragmatična jer smo postali parlamentarna stranka. To je bila pametna i dobra odluka. Naravno, kad smo ušli u tu koaliciju, mi smo jasno dali do znanja da nećemo mi skrivati svoje stavove. Ja sam u Saboru imao nekoliko, recimo, značajnijih istupa. Uspjeli smo na moje lobiranje i na moju diskusiju srušiti po prvi puta o povijesti Hrvatske izvješća pravobraniteljica, koje su prvaci u promicanju priče o diskriminaciji, znači zatiranju svih hrvatskih i kršćanskih vrijednosti. I gospodin Plenković je 2016. tražio da ja ne budem na listi za Sabor. Nije mu pasao takav profil čovjeka. Međutim, rekao je Zekanović može, Zekanovića nije poznavao i reći ću odmah gadno se zezno. Da jasno kažem, Zeko je još bolji od mene. Zada je Plenkoviću toliko glavo bolje da ne znate sami. Dakle, od 2016. mi smo ostali u toj koaliciji i tražili smo kako će se oni ponašati. Plenković se u startu ponašao vrlo galantno ovo ono. Međutim, djela su počela pokazivati kako to ide. I mi smo jasno dodali do znanja, Hrvoje Zekanović je rekao Plenkoviću, ako idete u ratifikaciju Istanbulske konvencije, na nas više ne računajte. Zanimljivo je to. Zanimljivo je to. HDZ nije vjerovao da nakon što je nas određen broj dobio nekakve pozicije u izvršnoj vlasti i odmah da kažem lijepe i financijske naknade. Da ćemo se mi držati toga ko pijan plota i da ovoga nikad nećemo ovoga se maknuti od toga. Dakle, tako vam inače političari funkcioniraju, da budem jasan. I mi smo ih gadno iznenadili izlaskom iz koalicije. Oni to nisu mogli vjerovati da neko može odustati od velike plaće, od nekakve naknade zbog svojih principa. I tu je Hrast. Reći ću, ne sjećam se u povijesti hrvatske politike da je neko tako postupio, da je sam izašao iz koalicije zbog jednog programsko jasno važnog cilja. Vjerodostojnost za Hrast nije samo puka predizborna parola. Mi živimo vjerodostojnost. Mi smo u politici radi vjerodostojnosti. Mi se nikad nećemo odreći svojih poruka. Naše poruke, naše vrijednosti su trajne i jasne. Da, mi smo spremni surađivati, jer pametan političar surađuje. Pametan političar nije isključiv, ali surađuje sa jasnim granicama. I spreman je te jasne granice očuvati. I zato je Hrast perspektivna stranka. I na kraju, što možemo u stvari očekivati od Hrasta? Gospodin Zekanović je govorio o natalitetu. Natalitet i u osobnom i u političkom životu zastupamo i po tome smo vjerodostojni. Reći ću i to da je naši članovi predsjedništva, evo ih ovdje u prvom redu, nas osmero ima 31 dijete. Tako da, za razliku, znate da su rekli da Angela Merkel, Macron, Theresa May i ovaj bivši talijanski zajedno imate, znate koliko djece? Nula, tako je, da. Toliko o vjerodostojnosti, okrenutosti, natalitetu. Jednako tako, mi jasno i vjerodostojno zastupamo vrijednosti kroz odgojno-obrazovni sustav, kroz kulturu, kroz civilno društvo. Zastupamo vrijednosti koje temeljno određuju hrvatski narod. I nije taj govor o vrijednostima danas lagan. Kao što sam rekao, čim spomenete, čim vas prepoznaju kao nekoga koji govori o vrijednostima, kažu, joj, nemojte ideologizirati, pustite ideologije nas dijele. Nemojte govoriti o tome. I naravno sve strpavaju po taj negativni imidž same ideologije. A vrijednosti su one koje pokreću društvo. Pa ne bi mi imali danas hrvatske države da branitelji u sebi nisu nosili vrijednost ljubavi prema svojoj domovini. Pa nisu branitelji znali hoćemo li mi uopće pobijediti ili ne. Pa oni su mogli svi završiti
u zatvorima srpskim, da smo izgubili rat. Ko je razmišljao onda o nekakvim penzijama braniteljskim? Pa nitko. Išli su zbog ljubavi, zbog vrijednosti. Roditelji. Pa da li roditelji rađaju djecu zbog čega? Pa zato jer se vole. Pa naš natalitet, naša budućnost proizlazi iz vrijednosti. Vrijednosti su te koje pokreću društvo. Ne novac. I nećemo nasjedati na onu priču o egipatskim loncima. Znate kako su Izraelcima rekli, ma idite tamo u Egipat, tam ćete bar imati pune lonce. Zaboravite svoju slobodu, zaboravite svoj identitet, ali dobit ćete puni želudac. Ne. Mi u Hrastu se nećemo zavarati. Nećemo se dati navesti na te jeftine priče. Mi znamo da su vrijednosti one koje pokreću čovjeka i koje pokreću državu. I koje mogu u konačnici doneti dobrobit ovoj Hrvatskoj. Naravno, te vrijednosti su ključne i u gospodarstvu. Čovjek isto tako intrinzično u sebi želi stvarati i materijalne vrijednosti. I mi želimo da država sa nižim porezima omogući lakše stvaranje, da omogući tu slobodu u poduzetništvu. No, velike borbe su u svakom slučaju još pred nama. Vjerujem da ih možemo pobijediti, vjerujem da mi, kad pogledamo europske trendove, tamo su recimo socijalisti u Europskom parlamentu koji su uvijek imali negdje između 180 i 220 sjedala u Europskom parlamentu, ovisno o mandatu, u svibnju će pasti na nekakvih 100. To nije samo u Hrvatskoj. U Španjolskoj, Francuskoj, Njemačkoj, Poljskoj, Njemačkoj, Austriji, socijalisti gadno gube. Dakle, mi smo još 50-15 godina govorili da su socijalisti izgubili smisao postojanja, uopće više radnike ne spominju, bore se za prava homoseksualaca i tako dalje. Danas govorim jednu drugu stvar koja će se dogoditi za 5 ili 10 godina. I ovi lažni demokršćani će propasti. Propašće. Jer ono što nije u skladu sa ljudskom prirodom, što nije u skladu sa Bogom, propašće. Dakle, mi ćemo sigurno pobijediti. Ali samo ću se vratiti još na jednu stvar. Za sve to skupa trebamo vas. Trebamo vašu ustrajnost. Trebamo vašu pamet. Trebamo vašu poniznost. Trebamo vašu glad. Trebate željeti pravednost. Ako ćete željeti pravednost, promijenit ćemo u Hrvatsku i bit će fantastično. Živimo. Thank you.
Hrvatske.